Ovim videom želimo animirati i informisati građane kako da traže uvid u svoje zdravstvene kartone, kako je to predviđeno entitetskim zakonima u Bosni i Hercegovini. Imate pravo na uvid u vašu medicinsku dokumentaciju. U članu 33 Zakona o pravima, obavezama i odgovornostima pacijenata u Federaciji Bosni i Hercegovine i članu 48 Zakona o zdravstvenoj zaštiti Republike Srpske navodi se da pacijent ima pravo na uvid u svoju medicinsku dokumentaciju i troškove liječenja. U slučaju kada je pacijent dijete ili je lišen poslovne sposobnosti, pravo uvida u medicinsku dokumentaciju imaju roditelj ili zakonski zastupnik, odnosno staratelj pacijenta. U navedenim zakonima je jasno definisano da je nadležni zdravstveni radnik dužan da uredno vodi medicinsku dokumentaciju i da evidentira sve medicinske mjere koje su preduzete nad pacijentom, a posebno anamneza, dijagnoza, dijagnostičke mjere, terapija, rezultat terapije, kao i savjete date pacijentu. Medicinskom dokumentacijom raspolaže zdravstvena ustanova, odnosno privatna praksa, a pacijent ima pravo uvida u podatke koji se u njoj nalaze, te pravo dobiti prepis medicinske dokumentacije ukoliko je to zahtijevano u pisanoj formi. Kakav dopis je potrebno uputiti zdravstvenoj ustanovi? U dopisu zahtjevu navedite naziv i punu adresu zdravstvene ustanove kojoj se obraćate. Pozovite se na Zakon o pravima, obavezama i odgovornostima pacijenata u Federaciji Bosne i Hercegovine ili na Zakon o zdravstvenoj zaštiti Republike Srpske. U dopisu navedite svoje ime i prezime, jedinstveni matični broj, adresu stanovanja, datum i mjesto predaje zahtjeva. Zahtjev za uvid ili prepis medicinske dokumentacije štampajte ili napišite u dva istovjetna primjerka. Jedan primjerak ovjerite na protokolu u zdravstvenoj ustanovi i čuvajte ga kao dokaz da ste predali dokument. Ukoliko ne dobijete odgovor u roku od 15 dana, obratite se našem pravnom savjetniku putem e-maila stop.mobbing@yahoo.com ili na broj telefona 065 822 719. Zašto tražiti uvid u svoju dokumentaciju? Pojedini pacijenti u Bosni i Hercegovini suočavaju se sa lažnim dijagnozama i izdavanjem nepotrebnih lijekova, odnosno lažnih recepata, što predstavlja vid korupcije kojim se teško krše prava pacijenata, sve zbog brze i neetične zarade određenog broja zdravstvenih radnika. Samo zajedničkim djelovanjem i povećanim učešćem građana i pacijenata u prijavljivanju nezakonitih radnji možemo doprinijeti smanjenju korupcije u zdravstvenom sektoru u Bosni i Hercegovini.